Dobro večer svima. Pomalo neobično okruženje za obilježavanje 1. svibnja. Naučili smo minulih godina na prosvjedne povorke, naučili smo na različite transparente. Ovaj put je stanje drukčije ne samo zbog bolesti koja nas je prisilila otkazati svakakve aktivnosti koje smo radili minulih godina, nego i zbog toga što smo željeli s jednog posebnog mjesta ukazati na gorući hrvatski problem, a to je iseljavanje iz Hrvatske i gubitak perspektivnosti ne samo za mlade ljude, nego i za sve one koji bi htjeli dostojno živjeti u ovoj zemlji. Ovi likovi otraga koji su potpuno bezlični zapravo su takovi i za hrvatske političare i za hrvatske poslodavce. Građani i radnici za njih ne znače ništa osim brojki. Brojke koje im trebaju na izborima, brojke koje im trebaju za proizvesti nešto, ali i brojke koje će otići iz Hrvatske jer za ovakova primanja ne mogu živjeti, raditi, ne mogu stvarati obitelji. I ono što zapravo nemaju pravo, to je nas sve skupa, i vas sa ove strane, i mene sa ove strane, i sve one druge koji su otišli, pretvarati u ovakove bezlične likove, jer svaki od tih likova ima svoju sudbinu, ima svoju prošlost, sadašnjost i budućnost, ima pravo na bitno drukčiji život. Ima pravo na dostojnu plaću od koje može živjeti i obitelj, ima pravo na siguran i stabilan posao, a upravo Hrvatsku i napuštaju zbog toga što nema ni jednoga ni drugoga. I na mjesta tih ljudi dolaze neki drugi ljudi iz nekih drugih dalekih zemalja koji su u očaju prisiljeni prihvatiti takav posao jer je kod njih stanje još gore. Širom su se otvorila vrata uvozu radne snage, kao što su širom otvorena vrata i hrvatskim građanima neka napuste tu Hrvatsku. Važno je graditi BDP, važno je da se kreće, međutim ne za hrvatske građane, nego za nekoga ko na taj način želi zarađivati. I to je postalo veliki hrvatski problem. Kažu da se u posljednjih 10 godina iz Hrvatske iselilo negdje oko 10% stanovništva. I da je iseljavanje lagano usporeno, ali znamo i zašto. Radi toga što polako većina onih koji su željeli otići su otišli, školarci su još uvijek ovdje, a vlakovi i dalje prolaze. Činjenica je da kad mlade ljude pitaju kakva im je perspektiva, onda kažu perspektiva nam je s druge strane hrvatske granice. Kukaju da je sve više umirovljenika, sve manje novorođene djece, a jasno je da je tako, jer Hrvatska postaje sve manje poželjna za život svojih vlastitih građana. Mladi ljudi u njoj nemaju mogućnosti stvarati obitelji, nemaju stabilne i sigurne poslove i odlaze tamo gdje to mogu. Još malo pa ćemo imati više novorođene djece, hrvatske novorođene djece u inozemstvu nego što ih imamo ovdje. I na kraju dolazimo i do Zakona o radu. Dolazimo do Zakona o radu s kojim su namjerili, kako su rekli, dignuti hrvatsku konkurentnost. Već smo se nagledali takovog dizanja hrvatske konkurentnosti i kod izmjena zakona 2003. i 2013. i 2014. Sada je došla i 2021. i dalje bi na isti način dizali konkurentnost hrvatskog gospodarstva preko leđa hrvatskih radnika. Kao što smo već i spominjali, ovaj put će ipak još dodatno morati čuti poruke građana. Građani su vrlo jasno rekli da i mi želimo izmjene Zakona o radu, ali zato da ga defleksibilizirate, zato da nam date uvjete za stabilne poslove, dostojne plaće i dostojne uvjete rada. Takav zakon žele hrvatski radnici, hrvatski građani, žele hrvatska djeca i hrvatski studenti. Žele stvoriti uvjete i imati uvjete da mogu ostati ovdje i biti ovdje, ali da oni koji su otišli imaju razloga vratiti se u ovu zemlju.
Stoga je na hrvatskim sindikatima u narednom razdoblju izuzetno odgovorna zadaća. Mi smo se za nju spremali dugi niz mjeseci. Pripremili smo argumente, zajedno smo sjeli i dogovorili se oko svega. I želim reći vrlo jasno i poručiti svima da ovaj puta, kao što smo to radili i puno puta do sada, imat će preko puta sebe dobro organizirane sindikate koji točno znaju što žele i čuli su sve ono što su im poručili hrvatski radnici i građani. Još nismo čak niti u praskozorju 1. svibnja, ali u svakom slučaju na samom početku ovoga dana želimo odavde poručiti hrvatskim radnicima da nisu sami. Da su sindikati njihovi i uz njih i da ćemo voditi računa o svakom čovjeku, o svakoj sudbini, da ćemo se zauzeti u ovom vremenu da promjene Zakona o radu budu po mjeri tog istog čovjeka, tog istog mladog čovjeka da ne mora zbog toga otići van, tog istog mladog čovjeka da ima pravo ovdje i na dostojan posao i na sigurnu plaću i da više jednostavno ne možemo dopustiti ono što se najavljuje već dosta dugo. Rad od kuće pretvoriti u ugovorni rad o poslovnoj suradnji. S druge strane, fleksibilizirati rad na neodređeno, pa će se tako smanjiti rad na određeno, što znači da bi radnici na neodređeno trebali postati radnici na određeno, onda više ovaj prvi institut neće niti trebati. Treba dopustiti, kažu u Hrvatskoj, više prekovremenog rada, više dodatnog rada, jer to je ono što trebaju hrvatski radnici da bi mogli bolje živjeti, a mi kažemo ne, mi želimo takav posao i takove plaće da hrvatski radnici nisu prisiljeni prekovremeno raditi, da nisu prisiljeni dodatno raditi, pa čak i umirovljenici da u mirovini nisu prisiljeni dodatno raditi radi toga što imaju dostojne mirovine ili radnici dostojne plaće. To je ono što je svrha postojanja sindikata, to je ono na što želimo upozoriti danas na samom početku 1. svibnja. Dostojne plaće za dostojan život, dostojni poslovi za dostojan život, sigurnost za mlade ljude i za sve one koji žele živjeti i raditi u Hrvatskoj. Treba stvoriti prava i uvjete ljudima, mladim ljudima da imaju pravo na obitelj i na djecu, a ne se samo baviti statistikom bezličnih koji su negdje otišli radi toga što niti političke elite, svejedno koje boje, lijeve ili desne provinijencije, ali dobar dio hrvatskih poslodavaca ni za koga nije briga osim za sebe same. Na kraju svima skupa želim čestitati 1. svibnja i doista reći da vrijeme koje dolazi stavlja pred nas sve skupa ozbiljnu zadaću, pa i pred medije. I očekujemo od medija da dostojno prate sve ono što će se događati u narednom razdoblju. Baš kao što su to činili i u vrijeme kad smo se borili protiv izmjena mirovinskog sustava i što smo uspjeli zajednički i medijski prenesenim porukama i prikupljanjem potpisa građana i našom voljom da se to napravi. Čini mi se da smo opet na pragu jednog takvog događanja i da moramo sve sile uprijeti da se ne dogodi ono što priželjkuju i najavljuju hrvatski poslodavci, a o čemu politika za sada šuti, a u pravilu se uvijek prilagodi i prihvati onoga što traže oni. Moraju znati da ih s druge strane čekaju sindikati i da nećemo puštati da se takove stvari događaju radi toga jer jednostavno to nemamo pravo. To od nas očekuje narod i građani, a mi ćemo se prostrti i žrtvovati ako treba da se to i dogodi. Hvala lijepo.